priča o izborima u Hrvatskoj. Nakon zbrajanja rezultata parlamentarnih izbora u Hrvatskoj, jasno je da predstoje teški pregovori. HDZ je osvojio najviše mandata u najviše izbornih jedinica, ali svakako manje nego na prethodnim izborima. Stoga se očekuje nestabilan i moguće dug period u formiranju vlade. SDP nije priznao poraz, a procjenjuje se da bi ključnu ulogu mogao odigrati Domovinski pokret. Bošnjaci konačno imaju svog zastupnika, za koga će i kako glasati Armin Hodžić. Ko će s kim, ko će koga, ne zna se. Izbori su gotovi, ali prava politička utakmica tek počinje. Očekivano ili ne, HDZ pobjednik je hrvatskih parlamentarnih izbora. HDZ je tako osvojio 61 mandat u Saboru, koalicija okupljena oko SDP-a osvojila je 42 mandata, Domovinski pokret je treći sa osvojenih 14 mandata, zatim slijedi Most sa 11 i Možemo sa 10 mandata. Novina je i da je u Sabor ušao i Armin Hodžić, Bošnjak koji će predstavljati bošnjačku, albansku, crnogorsku, makedonsku i slovensku nacionalnu manjinu. U HDZ-ovom štabu sinoć se slavi do kasno u noć. Zadovoljan rezultatom, aktuelni premijer Hrvatske Andrej Plenković proglasio je pobjedu kasno sinoć. Pustite da na kraju ove izborne večeri prije svega zahvalim svim našim biračima, svim sugrađanima koji su sudjelovali na ovim izborima za Hrvatski sabor, koji su, zahvaljujući Milanoviću, održani u ovaj bizaran dan u srijedu, gdje smo, eto, nažalost, pod navodnicima pridonijeli hrvatskom BDP-u i praktičnosti hrvatskog obrazovanja i zdravstva i niza drugih aktivnosti. Ali ono što je bitno je da je Hrvatska demokratska zajednica po treći put zaredom uvjerljivo pobjedila na parlamentarnim izborima. SDP i koalicija Rijeka pravde, uprkos neizvjesnosti, zadovoljni postignutim rezultatima. Pred nama su dani, tjedni, možda i mjeseci razgovora, ali ti razgovori će završiti promjenom. Promjenom koja će Hrvatsku učiniti boljom. Promjenom koja će Hrvatsku učiniti zemljom bez korupcije i zemljom koja se brine za svoje ljude, za njihove plaće, za njihove mirovine, za vrtiće u koje idu njihova djeca. Domovinski pokret i Možemo nisu krili oduševljenje brojem osvojenih mandata, a iz Domovinskog pokreta sa ponosom poručuju da su postali treća najveća hrvatska stranka. Iščekujemo, naravno, vidimo da tu ima dosta graničnih mandata. Očekujemo da će ta brojka ići još gore i nadamo se tome. Voljeli bi vidjeti, naravno, što je više naših članova, pripadnika koalicijskih partnera sa nama da uđu u 11. saziv Sabora. A onda, kako smo i komunicirali do sada, od sutra ćemo sjesti i razgovarati s obzirom na to ko će raspolagati s kakvim kartama. Međutim, ono što je sigurno, da ostajemo čvrsto pri onim stvarima koje smo komunicirali i do sad. Sada smo na 10 mandata. Međutim, još uvijek veliki gradovi nisu do kraja obrađeni, svakako Zagreb nije, tako da postoji još mogućnost daljeg rasta, ali yay, we did it! Ne smijemo izgubiti iz vida da je cilj broj jedan rušenje HDZ-a s vlasti. Nakon slavlja, smijeha i oduševljenja, novi dan nosi nove postizborne probleme. Ključno je pitanje kako će sada teći proces formiranja vlasti u Hrvatskoj. HDZ tajanstven u svojoj reakciji ističe da će javnost tek saznati s kim će formirati parlamentarnu većinu. Osjećaj je odličan, treća pobjeda za redom i to uvjerljiva, to niko prije nas nije uspio. Jako smo zadovoljni s rušenjem mit da visoka izlaznost ne odgovara HDZ-u. Vrlo skoro ćete doznati s kim ćemo formirati novu većinu u Saboru. S nekim smo se kolegama čuli već u samoj izbornoj noći, razgovore nastavljamo danas. Sve ide dobro, pobjednici će i u trećem mandatu predvoditi vladu. A od čovjeka koji je pretendovao da bude pobjednik, do poslije podne nije bilo ni traga ni glasa. Zoran Milanović tek se gotovo 20 sati nakon rezultata oglasio i dao naslutiti da formiranje HDZ-ove većine neće ići kako je zamišljeno. Hrvatski ustav jasan je. Mandat za sastavljanje nove vlade može dobiti samo osoba koja dokaže da uživa potporu
izboru 76 zastupnika izabranih u Hrvatski sabor. Razgovori o sastavljanju nove saborske većine traju i svi koji sudjeluju u tim razgovorima moraju voditi računa o volji hrvatskih ljudi iskazanoj na izborima. Kao i do sada, ja ću se i u ovoj situaciji do kraja držati slova i duha hrvatskog ustava. Ipak, jedno je sigurno. Jučerašnji izbori presedan su u hrvatskoj političkoj historiji, no izborni rezultati nisu. Najveća hrvatska nacionalna stranka očekivano je odnijela pobjedu.